Motoklub Kumovi krenuo je 1999. godine nakon rata od pripadnika postrojbi Virovitičke brigade. To je bilo četvorica dečki koji su došli na ideju da se druže i voljeli su motociklizam i zato je, eto, s obzirom na našu brigadu i na našu postrojbu Kumovi, klub prozvan Motoklub Kumovi. Znači 1999. godine, 18. godina je sada već. Sve nas je više žena, čak i mlađih recimo, koje polažu sada recimo neke djevojke vozačku dozvolu za A kategoriju, tako da vjerujemo da će biti mnogo novih vozačica motoristica na cesti. Klub se može pohvaliti s humanitarnim akcijama, pa možete spomenuti neke. Svake godine članovi kluba u organizaciji, znači ili sa gradom ili sa nekime, sa motorima dođu, razvesele mališane ili u bolnici, u dječjem vrtiću, u školi za djecu sa posebnim potrebama ili u gradu na centru, sa darovima dođu, sa motorima, djeca se slikaju i eto, veselja za sve. Možete nam reći na kojim ste manifestacijama, gdje ste gostovali, neke akcije još van Virovitice? Većina članova motokluba Kumovi ide okolo na motosusrete, to je tradicija svih motorista. Druženje na susretima diljem Hrvatske, a također idu i u Bosnu, u Sloveniju, u Mađarsku i tako dalje. Stječu se nova prijateljstva. Također ti isti ljudi dolaze k nama u posjetu jer svake godine organiziramo im i moto susret. Uskoro u 6. mjesecu će opet biti i veselimo se dolasku naših prijatelja. Pa možemo nešto više reći o tom moto susretu u 6. mjesecu i najaviti? Moto susret Virovitičkog motokluba Kumovi održat će se 3.6. na prostoru ovog našeg objekta Šištac u Virovitici. Znači, pozvani su svi bajkeri, svi ljudi dobre volje da se druže s nama, vesele, provozaju, defileu, bit će dobrog druženja, klope, pića, muzike, svira band rockeri. Pripremate jedno iznenađenje? Pa to je iznenađenje, da, ali eto, možemo reći samo u kratkim crtama, naši prijatelji iz Mađarske, isto motoristi, s kojima nekoliko godina već se družimo, vjenčat će se ovdje u sklopu tog našeg moto susreta i veselimo se tome da im organiziramo nešto. Znači, pozivamo sve bajkere da se pridruže, bit će zaista veliko, veliko druženje. Bit će veliko družene, bit će fešte, bit će svega, tako da svi su dobro došli. Dobar dan svima, pozdravljam vas iz motokluba Kumovi Virovitica. Pozdravljam sve bajkerice, sve bajkere. Pozdravljam sve članove naše koji nisu ovdje, a naravno i ove koji su ovdje. Predstavljam vam jednog od najstarijih članova, to je gospodin Cimbi. Iz jednog razloga, zato što nas ima iz više gradova, iz više mjesta koji se sastojimo u našem klubu, koji su članovi, a on je posebno interesantan zato što je iz Mađarske jedan od najvrijednijih naših članova. On je inače poznat po izradi moto skulptura, moto predmeta, a čak i motora. A jedan od tih motora je ovaj motor, ovaj ovdje kod mene šta je, gdje je izradio kompletnu ramu sam. Motor je čoper, on ga je nekoliko puta izlagao, dobio je više nagrada po motosusretima. Drago mi je što je u našem članstvu. On je zbog velikih zasluga i velikog truda i rada u našem klubu i ima status do predsjednika motokluba i mislim da je jedan od najtalentiranijih što se tiče izrada tih stvari, a veliko srce bajkersko. Najvažnije je to što gospodin Cimbi je u 7. desetljeću, ima veliku volju i
potpuno je aktivan i marljiv u ovim godinama kao bajker i želim mu mnogo, mnogo godina da nastavi tako i dalje. Hvala lijepo svima. Puno je motora ovdje. Vi imate jedan poseban, pa nam možete malo nešto reći o vašem motoru? Pa kao prvo pozdrav svim bajkerima i bajkericama iz Hrvatske i zemalja koje nas okružuju, s kojima se svakodnevno srećemo na cesti, a i tijekom godine na svim susretima gdje su jako lijepo i ugodna druženja. A ovaj motor ovdje, što se tiče motora, to je jedan od klasika, Yamaha Dragstar 1100. Jedan od ljepših primjeraka u državi. Uloženo je dosta truda, uloženo je novaca, uloženo je ljubavi, prije svega ljubavi, što je prvenstveno potrebno za uživanje u vožnji, normalno koliko nam dozvole vremenske prilike. Pa nam možete reći neka vaša gostovanja od putovanja, gdje ste bili van Virovitice, možda i van Hrvatske? Apsolutno, normalno da posjećujemo motosusrete u Bosni i Hercegovini, duž Jadranske obale. Ovaj motor je bio i u Crnoj Gori. Možda za koji dan, opet ako dozvoli vremenski uvjeti, motor ide u Bavarsku, ide u Minhen. Tak, bit će jedno lijepo, opet ugodna vožnja, nadam se i samo da nas posluži vrijeme. Što za vas znači ovo druženje i općenito biti član motokluba Kumovi iz Virovitice? Pa prvenstveno, biti član motokluba Kumovi zahtjeva od svih članova kao prvo vjernost. Vjernost klubu, jer ime kluba samo govori najviše za sebe. Znamo ko su bili Kumovi od kad je postrojba ustrojena 1991. godine i koja je težina tog imena koje mi nosimo i koje moramo čuvati, poštivati. Što se tiče članstva samog ovdje, ima nas koliko nas ima. Nismo svi ovdje, hvali članova. Neki su vjerojatno odsutni radi posla i to, ali prvenstveno smo ovdje radi druženja. Radi druženja, uživamo ovdje u ovom prostoru, predijelom koji ste vidjeli, jednom zajedništvu, povezanosti. Da. Jer u ljudima u današnje vrijeme umire druženje, sve manje je druženje. Ovo je ovdje nama idealna prilika da podijelimo mišljenja, dojmove, dogovaramo se o životnim problemima, ne samo vezano uz motore, nego općenito u životu. Jedna filozofija koja veže motoriste. To je najbitnije u ovom tu našem segmentu. Odlično. Hvala vam na ovom razgovoru i puno sreće i uspjeha u vašem druženju i općenito u motoklubu Kumovi. Hvala vam. Mm-hmm.
Mm-hmm.